u Arad. Ej, stigo bre? Jesam, stigao sam. Buna diminaca o ameni buni. Dobri ljudi, lepi sunčan dan, temperatura 12,5 stepeni, danas maksimalnih 20. Prelazim preko Pančevačkog mosta i stupam na tlo Banata. Ta regija se na severu prostire do reke Moriš, koja teče kroz Rumuniju i Mađarsku i kod Segedina se uliva u Tisu. Na reci Moriš se nalazi i grad Arad u koji sam ja sada krenuo. Do tamo može da se ide preko Vršca i graničnog prelaza Vatin, preko Pančeva i graničnog prelaza Jaša Tomić i preko Zrenjanina i graničnog prelaza Srpska Crnja kojim putem sam ja krenuo. Danas vozim 220 km, sutra nastavljam vožnju još nekih 80 km do Đule, banje na severoistoku Mađarske. Sunčano je veoma prijatno za prvu prolećnu vožnju. Do kraja Prvog svjetskog rata teritorija Banata se nalazila u Austro-Ugarskoj. Posle njenog raspada trebalo je podeliti tu teritoriju. Jedan od predloga je bio da kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca pripadne Temišvar, a da Rumunija dobije Južni Banat. Da je tako ostalo, danas bi Vršac, Pančevo, pa čak i Borča bili u sastavu Rumunije, a granica sa Srbijom bi bila na Pančevačkom mostu. Je 2008. godište, kupio sam ga pre godinu i pol za nevjerovatnih 3.900 evra i pređenih stvarnih 16.200 km. Nađite mi bolji motor za taj novac. Ima veoma jaku opremu, originalni centralni kofer, dobio sam i dva bočna, centralni štender, čak i crno sedište je u dodatnoj opremi, ima tempomat, podizanje na dugme vizira, bord kompjuter, grejači ručica, grejači sedišta, ima posao znači za prednje sedište i ovdje je za zadnje sedište grejač, ima i ABS, ksenon svetla, znači sve što može od opreme je na njemu, naravno za to godište proizvodnje. Kod suda, kod mosta me čekaj tu. Važi, ajde, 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 čao. Evo, stigao sam u centar Zrenjanina. Popio sam kapućino i put nastavljam dalje prema Srpskoj Crnji i graničnom prelazu. Vreme je kao stvoreno za vožnju, 16,5 stepeni, 11 sati i 20 minuta. radovi na putu, pa čekam semafor. Kacigu sam kupio pre 2 mjeseca, Schubert C3 L broj 59, obim glave. Par puta sam je nosio i stezala me, tako da me je bolela glava posle pola sata vožnje, pa sam izbjegavao da je koristim. Međutim, sada sam je poneo na put, rizikovao i evo, sve je u najboljem redu. Čini mi se da je nekada u Banatskom dvoru postavio fudbalski klub koji se takmičio čak u Superligi. Upravo sam prošao pored radara, nisam vozio brzo, nekako 85 km. Znači ove nedelje ima puno radar kontrola u cijeloj Srbiji. Vreme je idealno. Egipat viza, a? Bilo nekad. Idete, znači malo uživo. Idete nešto zbog motokluba? Ne, ovako, samostalno, da. Pošto znam da je dosta i Rumuna dolazi u Srbiju kad su ti motoskupovi druženja. Družite se. Nije još to krenulo, da. Tamo od maja i juna kreću ti motoskupovi. Čika Story ulazi u Rumuniju. Lep granični prelaz. Samo jedno vozilo. Gdje ideš? U Arad. Šta? Molim? Šta radiš, Arad? Spavam noć pa idem sutra za Mađarsku, za Đulu. Turisti? Turisti. Vozačka sa obraćajem. Izvoli. Izvolite. Hvala. Proveri dokumentima. U redu, sve je tu, nema šta. Prijetno. Hvala. Potvrda o vakcinaciji više nije potrebna, hvala Bogu. I evo me, Rumunija.